Dobar dan, evo i danas ćemo podnijeti izvješće o stanju borbe protiv koronavirusa u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Imamo od jučer 5 novih pozitivnih na koronavirus, dakle od 24 uzorka 5 su pozitivni. Dakle, ukupno ih imamo 31 i naravno od toga jedna osoba je izliječena. Prema mišljenju stručnjaka, to je još uvijek stabilna epidemiološka situacija, što je dobro. I smatramo da je to rezultat kvalitetnog, odgovornog ponašanja naših sugrađana, pridržavanja svih ovih mjera koje je donio i nacionalni stožer i županijski stožer. I dalje pozivam sugrađane da se nastavimo ovako ponašati. Dakle, ostanak u kući, poštivanje samoizolacije, poštivanje socijalnog kontakta, higijena ruku, i da ćemo na takav način najbolje pomoći onima koji su na prvoj crti borbe protiv koronavirusa, a to su naše medicinske službe, to je Zavod za javno zdravstvo, to je Opća bolnica Dubrovnik, to je Zavod za hitnu medicinu, to su domovi zdravlja. Dakle, moramo omogućiti da oni ostanu i nezaraženi s jedne strane, s druge strane da uspiju pružiti potrebnu pomoć svima onima kojima je takva pomoć potrebna. Dakle, na dobrom smo putu, nastavimo se strogo pridržavati ovih mjera i prevladat ćemo ovu krizu. Tu smo optimistični, ali moramo biti svi odgovorni. Evo, dobar dan svima. Dakle, kao što je župan istaknuo, za sada u Dubrovačko-neretvanskoj županiji imamo 31 osobu pozitivnu na koronavirus. Do sada je prema Zagrebu upućeno 203 uzorka, a tijekom današnjeg dana, dakle, očekujemo rezultate 14 uzoraka. Što se tiče karantene, u njoj su i dalje smještene 4 osobe. Isto tako, u protekla 24 sata nije zabilježeno kršenje mjere samoizolacije. I još bih htio napomenuti, dakle, što se tiče ove nove upute nacionalnog stožera o radu tržnica u komunikaciji s jedinicama lokalne samouprave i stožerima jedinica lokalne samouprave, niti grad Dubrovnik, niti općina Vela Luka, koje imaju takve objekte u sklopu tržnica, neće ponovno, dakle, otvarati te objekte. Jedino na području grada Metkovića radi jedna mjesnica, naravno, koja se dužna pridržavati svih onih prije uspostavljenih uputa i mjera sigurnosti. Evo, za sada toliko. Poštovanje, kao što ste već čuli, tijekom jučerašnjeg dana poslato je 14 uzoraka u Zagreb. U ovom trenutku imamo 10 hospitaliziranih pacijenata pozitivnih na COVID-19 infekciju. Također imamo dvoje i visoko suspektnih. U ovom trenutku niti jedan pacijent nije spojen na respirator. Eto, hvala. Dobar dan, pozdrav svima. Dakle, kao što ste čuli, od tih petero novo odboljelih, troje tih osoba su iz jedne obitelji u kojoj je već bilo, znači, oboljelih. Tako da to je jedna zatvorena priča. Drugi, četvrti oboljeli je također kontakt od već poznate osobe, a za petim novo oboljelim još uvijek tražimo mogući izvor zaraze. Što se tiče, znači, spolne distribucije, imamo 17 osoba ženskog spola, 14 muškog. Prosječna dob oboljelih je 50 godina. Gro, naravno, oboljelih, kao što smo i do sad imali, je u Konavlima vezano uz zračnu luku. Evo, hvala. Pardon, imamo još jednu, ovako, imamo dojave građana o tome da se neke uslužne djelatnosti koje su zatvorene obavljaju, dakle, obavljaju i dalje, naravno, nisu otvorene za javnost,
ali se ljudi okupljaju dakle na tim mjestima. Ja bih skrenuo pozornost da su uslužne djelatnosti i zatvorene iz razloga da se ne bi ljudi na jednom mjestu okupljali i na taj način širili zarazu. Tako da upozoravam građane da i pripaze da evo ne idu na takva okupljanja, jer na tim mjestima mogu vrlo lako prenijeti zarazu i širiti je dalje. Evo, hvala. Dakle, mi dalje intenzivno provodimo i nadziremo provođenje ovih odluka koje su donesene sa razine nacionalnog stožera. U posljednja 48 sati nismo imali na svu sreću kršenja ovih mjera samoizolacije. Ovaj vikend ćemo i dalje nastaviti sa nadzorom ovih mjera, ali nadzorom onih koji su već pozitivni na koronu, a nisu na bolničkom liječenju, nego su kod svojih domova. Još jedna preporuka koja je išla jutro sa nacionalnog stožera, a to su naši otoci. Dakle, već donešena je davno odluka o zabrani putovanja brodskim, trajektnim i drugim linijama na otoke. Zbog nužnih radova neke su se propusnice i dozvole izdavale, međutim preporuka je nacionalnog stožera da se i to zabrani kako se ne bi sa kopna virus proširio na otoke, kao što je to bilo u nekim drugim područjima županija, na nekim drugim županijama. Hvala. Kolege, pitanja za koga? Evo, Davor Gucanić prvi. Davor Gucanić, Hrvatski radio. U našem prijepodnevnom programu dobili smo pitanje jednog našeg slušatelja, ne znam što ću sad na njega odgovoriti, i zamolio nas je da ga prenesemo ovdje vama. Dakle, u četvrtak je imao testiranje, on osobno vjeruje da je negativan, ali nikomu do sada nije javio te rezultate. To ću odgovoriti. Evo, ja sad zbilja ne znam konkretno kome se radi, mi dojavljamo i rezultate, ali evo, ja ću provjeriti sa svojim ljudima da vidimo ako je ko propušten, da ga se zazove i obavijesti da je negativan. Da li se javljaju i pozitivni i negativni rezultati testiranim osobama? Javljaju se. Kako je situacija s komandskim vatrogascima, je li itko od njih testiran i koliko ih je u taj podatak ja vam nemam sad ovdje, ali ga mogu dobiti za sutra. Gospodine Lakić, nacionalni stožer kaže kako sve županije imaju dovoljno brisela, kako Dubrovačko-neretvanska ima samo za sljedećih nekoliko dana? Pa mi smo dobili određeni broj briseva iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i imat ćemo dovoljno briseva. Dobro, što je sa... Kakva je briga o ljudima koji su u kućnoj samoizolaciji? Znači, znamo da se oni koji nemaju simptome, a zaraženi su, ostaju doma, skupa sa njihovim ukućanima. Koje službe brinu o tome da im se odveze otpad, da im se dovezu namirnice, lijekovi? Dakle, oni to sami organiziraju. Znači, svak ima, znači, rodbinu, ima prijatelje. Prema tome, mislim da svak u ovom trenutku treba pomoć jedni drugima, postoji također i civilna zaštita, može se obratiti pa će se organizirati ako neko nema na razini, evo, mislim, može na razini civilne zaštite dostava određenih potrepština ako je to potrebno, naravno organizirat će se, niko neće ostati gladan ili uskraćen za nešto. Jel? Civilna zaštita je neki dan rekla da to nije njihov posao, da dostavlja namirnice i... Kažem, ja koliko znam, dakle, nama se niko nije javio da nema mogućnosti takve. Ako se javi netko da nema takve mogućnosti, njemu će biti sigurno potrepštine koje su neophodne. Ja. Može li pitati, gospodina Cevara, evo, sutra bi trebalo biti završen studentski dom, dakle, gotovo je pripreme se, kreće li on odmah funkciju, koliko je studentski dom? Dakle, točno ste istaknuli, evo, upravo se istovarao i kreveti koji su nam dodijeljeni od strane nacionalnog stožera sa svom pripadajućom opremom. Dakle, on će biti spreman za prihvat bolesnika, isto tako, ali to možda detaljnije da doktor Vekić vam i objasni, jedno krilo doma će biti za ljude koji ne mogu u svojim domovima vršiti samoizolaciju, a drugo krilo će biti za one s potvrđenom infekcijom. I normalno uz svu onu liječničku, odnosno medicinsku brigu koja treba. Dakle, studentski dom će biti spreman, a nadamo se da pacijenti, odnosno osobe koje trebaju biti u samoizolaciju, nikada neće tamo ni ući, nego da će prvi stanari biti studenti, ali evo, ne da Bog potrebe, dom će biti spreman. Može za ravnatelja Bek. Imamo jednu izlječenu osobu iz
naše bolnice. Možete objasniti javnosti na koji način se ona zapravo liječi, tretira dok je u bolnici i kad se otpušta kući, nakon čega? Pa osoba je znači tretirana sukladno njezinoj simptomatologiji, otpušta se kući kada imamo u roku od 48 sati dva različita uzorka koji su negativni. Dakle, to je, tada se osoba može proglasiti izliječenom i mi smo čisto iz predostrožnosti, obzirom da nam je to prva takva osoba, i dalje osobu stavili jedan stroži režim kućne samoizolacije, iako je otpuštena. I ono što sam rekao, osim dva negativna brisa u roku razmaku od 48 sati, tri posljednja dana mora biti bez simptoma. Znači da nema temperaturu, kašalj, bol neku u prsima i ovih standardnih simptoma. Ovo je pitanje što je gospođa Arcebalo spomenuo, znači oko studentskog doma. Znači on, to radi se zapravo dva objekta. U jednom će biti pacijenti koji imaju pozitivan nalaz na COVID-19, a u drugome će dijelu biti pacijenti, on će naravno biti odijeljeni, izolirani, već od samog ulaska će biti dva koridora. Na drugom dijelu će biti pacijenti koji su u samoizolaciji i koji su negativni na COVID. On ima još i drugi dio dodatni, znači ambulantu, gdje će biti 24-satni liječnik opće prakse, dakle primarni liječnici, koji će također skrbiti o tim pacijentima 24 sata, a bolnica će jasno pružati konzilijarnu uslugu. Može načelnik policijske uprave... Mogu li osobe koje imaju ključ na graničnim prijelazima, na primjer Grepci, Osojni, mogu li prelaziti slobodno granicu? Dakle, to je bio upit koji smo mi uputili upravi za granicu nacionalnom stožeru. Takve osobe i takva zabrana, odnosno još nije uslijedila zabrana u takvom prelazu na takozvanim prijelaznim graničnim mjestima. Dakle, to su osobe koje su inače unaprijed određene, koje imaju ključ ili karticu, zavisno kakav je granični prijelaz, odnosno pogranično mjesto. S obzirom su se pojavile bile neke informacije da se to zloupotrebljava, ne samo policija, nego i druge službe, uključujući civilnu zaštitu, vatrogasce, intenzivno obilaze takva područja kako ne bi došlo do zlouporabe. Međutim, zlouporaba zaista u ovom slučaju nije potrebna. Svi oni koji su inače u pograničnom prometu, pogranični radnici, i za sada legalno prelaze državnu granicu, tako da nema potrebe da netko takva prelazna mjesta koristi za ilegalan prelazak državne granice. Na koji način ćete vi sankcionirati oni koji ostave auto na jednoj strani, pređu u drugo auto i dolaze iz Trebinja na posao u drugo? A ako se to utvrdi, onda će to biti ilegalni prelazak državne granice. Zato su zaprećene kazne i to je nešto što već vrijedi i što je opće poznato. Ali kažem, za sad mi samo naziremo i imali smo takvih informacija, međutim nije potvrđeno da se zaista to i događa. A još jedan put naglašavam, pogranični radnici još uvijek legalno prelaze državnu granicu. Da li su oni iz Bosne i Hercegovine ili neke druge države na području Republike Hrvatske, oni još uvijek mogu legalno prelaziti državnu granicu. Može za župana. Župana, najavili ste u točki gledišta Dubrovačke televizije moguće smanjenje plaća svim zaposlenicima u županiji za 15%. Jeste li donijeli takvu? Nismo još, ali kako sam rekao, to je jedna od opcija. Mi, naime, moramo sagledavati i našu financijsku situaciju i općenito situaciju u državi. Polazimo od toga da država, da središnja vlast utvrdi kakve ona mjere može donijeti u ovoj situaciji, poglavito se to odnosi na pomoć gospodarstvu, a onda ćemo se mi naravno tome prilagoditi. Moramo imati svi na umu da naše plaće i onako zavise od prihoda u proračunu, a prihodi u proračunu će biti smanjeni, vidit ćemo točno koliko, tako da prilagođavanje u svakom slučaju će slijediti. Vladajuća većina se odrekla i naknade, znate li jesu li se drugi vijećnici u skupštini odrekli svojih i na koliko mjeseci? Koliko sam upoznat, osim vladajuće koalicije, vladajuće skupine u županijskoj skupštini, i druge skupine su se pozitivno o tome izjasnile. Vjerujem da će i oni to provesti ili nešto vrlo slično. A razdoblje od 3 mjeseca? Pa za sad do 3 mjeseca, pa će se vidjeti kako dalje. Hvala. Pitanje za doktora Bečića, molim. Dakle, Hrvatski radio prenosi izravno ovu konferenciju, očito to sluša, pa evo sad sam upravo dobio jedno pitanje kolege iz studija. Da pojasnite informaciju, jučer ste rekli, ali ponovite, molim vas još jednom,
od kada do kada zainteresirani koji sumnjaju u mogućnost bolesti infekcije se mogu doći testirati i gdje? Dakle, oni se mogu najbolje u dogovor sa liječnikom opće prakse ili našim trijažnim ovdje objektom koji vidite, mogu doći u otraga, znači na ulaz na odjel za zarazne bolesti, dakle stražni ulaz bolnice, lako se uoči po narančastom šatoru velikom, od 10 do 13 sati. Dakle, od 10 do 13 sati, sad to može biti plus minus nekoliko minuta, jer obično u 14 sati vozilo šaljemo nalaze u Zagreb, tako i ako je neko ima sumnju na COVID-a, ima neku mogućnost samoizolacije, isto će biti naručen sutradan. A ovi drugi će jasno, kao što je bio ova gospođa jučer za koju ste me pitali, ona se javila meni i ona je trenutno u bolnici. Kolege, hvala lijepa, to bi bilo to za danas. Sutra u isto vrijeme, 11 sati.